Moda. Kozmetika. Trendovi. Zdravlje. Lifestyle. Uljepšajte svoj svijet. Posjetite svjetljepote.hr. Velik broj posjetitelja Zagrebačkog sajma Dan ljepote i fitnessa privukao je izložbeni prostor brenda Linea Snella i njihove metode za oblikovanje tijela. Cilj nam je nezadovoljne žene u vlastitom tijelu na lagan i zabavan način potaknuti na pozitivne promjene. Vrlo je važno naglasiti individualan pristup Linea Snella metode, jer je stručno osoblje nakon razgovora i mjerenja te analize tijela uređajem InBody u potpunosti upoznato sa životnim stilom, problemima, željama i očekivanjima klijentice. A kombinacija aktivne tjelovježbe uz stalnu temperaturu od 37 stupnjeva Celzijusa i infracrvenih zraka prirodna je, neinvazivna, ciljana i iznimno učinkovita metoda. Ono što je važno i što radimo u Linea Snelli je da koristimo metodu kako bi otklonili suvišne kilograme, smanjili opseg tijela na kritičnim točkama, smanjili celulit te radili na učinkovitosti tonusa tijela. Vježbanje u termoslimu potpuno je relaksirajuće za kralježnicu i zglobove, bez mogućnosti povrede, a klijentica nakon 20 minuta potroši i do 1500 kalorija, to jest 3 do 4 puta više nego uobičajenim vježbanjem. Za uklanjanje masnoće na bokovima i bedrima vrlo su učinkoviti Thermobike i Vibroplate. Dok tretman radiofrekvencijom i sauna Bodyworm sa 4 vrste terapija upotpunjuju metodu i osiguravaju koži čvrstoću i elastičnost. Klijentica u samo 2 do 3 puta na tjedan u trajanju od 1 sata dobiva sve obuhvatnu uslugu Linea Snella metode i vježbanje i opuštanje i savjetovanje o prehrani i kozmetičke tretmane. Spomenimo kako je ova metoda često i jedini izbor klijentica sa različitim zdravstvenim problemima. U Hrvatskoj je Metropoli dostupna na 2 lokacije, u Novom Zagrebu te u Strojarskoj ulici, gdje u Linea Snella centrima za oblikovanje tijela postoje različiti programi u potpunosti prilagođeni potrebama klijentica. Klijenticama nudimo cjelokupan pristup, što zapravo znači zdrava prehrana, sve komplementarne terapije i individualne vježbe u idealnim uvjetima, gdje zapravo 4 puta brže postižemo rezultate na ciljanim dijelovima tijela. Posebnost pristupa potvrđuju besplatni uvodni pregled i konzultacije, ali i briga o postizanju dugoročnih rezultata i uravnoteženog kvalitetnijeg životnog stila klijentica. Naime, nakon završenog redovnog programa slijedi čak 12 mjeseci besplatnog savjetovanja. Jer klijentice učimo kako živjeti i poslije našeg programa gdje su dosegli svoje željeni cilj. Linea Snella metoda poštuje potrebe suvremene žene te pruža cjelovite odgovore i rješenja jer razumije i njeguje žensko tijelo i dušu. Moglo bi se reći da je to spoj talijanskog osjećaja za ljepotu, vrhunskih uređaja, visoko kvalificiranih terapeutica i 30 godina iskustva. Zaključimo, zbog svega navedenog u uspješnost Linea Snella metode jednostavno treba vjerovati.